A hoće li nakon izbora u Poljskoj doći do promjene u odnosima s Ukrajinom? Hoće li nestati predizborni sukob oko ukrajinskog žita? Što se zapravo dogodilo na izborima u Poljskoj? Ko je tu ko zapravo? I bi li Tuskova vlada mogla preživjeti tvrdu kohabitaciju s predsjednikom Dudom? S nama je na video vezi Goran Andrijanić, hrvatski novinar na trajnom radu u Poljskoj. Dobro večer, dobrodošao u još jedan Newsnight. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Dakle, u Hrvatskoj vjerojatno mnogi dvoje što se zapravo zbiva u Poljskoj. Svi su vjerojatno i pod utjecajima napisa u medijima, zapadnim medijima koji nisu skloni Poljskoj i koji sasvim sigurno prikazuju samo jednu stranu te slike, potpuno ignorirajući onu drugu. Kako biste vi to opisali? Pa to je problem koji već dulje vrijeme traje, nažalost. Jednostavno do Hrvatske informacije iz Poljske dolaze preko zapadnih agencija i većina naših medija svoju sliku o tome što se ovdje događa stvara na temelju napisa tih zapadnih agencija iza kojih stoje vrlo konkretne informativne, da ne kažem političke agende. Ono što je potpuno jasno jest da je stranka Pravo i pravda koja je Poljskom vladala zadnjih 8 godina svojom politikom, rekao bih, smetala mnogima u Europskoj uniji, prije svega Njemačkoj, jer je Njemačka i sama za sebe, budimo realni, još tamo 2015. i prve izbjegličke krize došla u stanovitu krizu vodstva u Europskoj uniji, a potom se dogodila i stranka Pravo i pravda u 2015. preuzela vlast, koja je rekla, za razliku od prijašnje vlade, da nije baš spremna raditi sve što joj iz Berlina govori, da ima neke svoje interese, ima neke svoje ideje o tome što treba raditi da bi te interese ostvarila. I ono što je sigurno jest da je zadnjih 8 godina PiS, Pravo i spravedljivost, Prava i pravda, bila pod ogromnim pritiskom, što možemo vidjeti iz ovoga što se događalo sa Fondom za obnovu nakon pandemijske krize. Ne znam koliko je to poznato u Hrvatskoj, vjerojatno jeste, ali ti novci još nisu došli do Poljske i zapravo je Poljska, ja mislim, ostala čak i jedina država Europske unije koja još nije iskoristila te fondove, čak i Mađarska nakon nekoga vremena te novce dobila, nisam siguran. Ali ono što je sada sigurno jest da nakon dolaska nove vlasti, a vjerojatno će nova vlast doći, moglo bi se dogoditi da će se ti novci brzo isplatiti, tako i rečeno je samom Brisela, što jasno govori da glavni problem s tim novcima nije bio nikakav drugi, nego je bio sredstvo političkog pritiska. Još jedno od sredstava političkog pritiska na Pravo i pravdu koje se koristilo na sve moguće načine, a upravo zbog ovih razloga koje sam naveo. Pravo i pravda je vodila jednu suverenističku državotvornu politiku koja je mnogima smetala. No dobro, ali nisu zapadni centri moći smijenili s vlasti PiS, dakle to su napravili poljski birači, to na izborima na kojim je bio doista jako veliki odaziv, što znači da su mnogi bili zainteresirani da se ta promjena dogodi. Naravno, mislim, izbori su bili takvi kakvi su bili, nema sumnje da oni u određenom smislu govore o volji biračkog tijela u Poljskoj, ali moramo tu ipak vratiti loptu na nekoliko vrlo važnih činjenica. Prva stvar jest da PiS zapravo uopće nije ostvario toliko loš rezultat kako se to činilo da će napraviti, jer oni imaju negdje oko 7 milijuna, blizu 7 milijuna birača glasovalo je za njih. To je otprilike na onoj razini iz 2015. Nešto malo lošije nego na razini iz 2019. kada su također pobijedili. Tako da u principu PiS-ovo biračko tijelo je odgovorilo kao i prije na program PiS-a i glasalo je za njega. Ono što se dogodilo jest velika mobilizacija i ta mobilizacija se dogodila prije svega u srednjim i velikim gradovima koja su uvijek bila biračke baze lijevo-liberalnih stranaka, u zadnjih nekoliko godina su biračke baze građanske platforme i tamo se dogodio velik odaziv. Tamo se dogodio strašno velik odaziv, a istodobno odaziv biračkog tijela PiS-a i onih područja koje su obično sklone PiS-u nije bio toliko intenzivan kao odaziv birača iz velikih gradova. Vi kada pogledate ko je gdje pobjedio, vidite da je Poljska tu potpuno podijeljena na zapadni istočni dio
mi to sad ne možemo vidjeti, ali probat ću vizualizirati, točno vidite da je PO je pobjedio, platforma obyvateljska građanska platforma je pobjedila u zapadnom dijelu, a u središnjem istočnom dijelu je pobjedio PIS. I to je jednostavno situacija koja, znači ja mislim da se biračko raspoloženje nije previše promijenilo u odnosu na rezultate iz 2019. Ono što se dogodilo jest svakako nove stranke, prije svega stranka Treći put. Stranka Treći put je koalicija Poljske seljačke stranke i stranke Poljska 2050 bivšeg televizijskog voditelja Šimona Hołownię i oni su zapravo sve iznenadili. Oni su u predizbornim anketama, svi su im predviđali negdje oko 8, eventualno 9% glasova, što znači da bi jedva ušli u parlament jer su bile koalicijska lista, za koalicijskim listama je za ulazak u parlament potrebno 8% i onda se dogodilo da su sve iznenadili, da su se popeli na 14-15%. I recimo to je po meni onaj moment koji je zapravo iznenadio. Drugi moment koji je iznenadio jest jako loš rezultat Konfederacije, stranke koja je još konzervativnija od PIS-a recimo, ali ima u sebi libertarijanskih elemenata i oni su, sva istraživanja su im predviđala negdje oko 11-12%, oni su ostali na 6%. Da je Konfederacija ostvarila nešto bolji rezultat, vrlo bi bilo moguće da bi PIS tada koalirao, ne sa cijelom Konfederacijom, jer tamo ima snaga sa kojima PIS ne želi koalirati, tamo je jako bitno je, znate, tamo postoji jak proruski moment tamo u toj konfederaciji, je to savez nekoliko političkih pokreta, ali recimo Narodovci, Ruh Narodovi koji vodi Krzysztof Bosak je po meni bio vrlo potencijalan koalicijski partner i da su oni malo bolje prošli, PIS bi ostao na vlasti. Znači tu se dogodile, neke nijanse su jednostavno odlučivale. No, je li sam PIS kriv zato što je izazvao svoje političke neprijatelje? Je li bio previše rigidan u nekim svojim politikama? Vidimo sad da čak i oni koji se inače predstavljaju kao nekakav desni centar, članovi Europske pučke stranke, najavljuju da je jedan od njihovih predizbornih aduta liberalizacija abortusa u Poljskoj. Znači, mi moramo shvatiti ovdje da ovdje imamo posla sa dvije različite vizije Poljske i poljskog suvereniteta. Jedna vizija je ta koju brani PIS i ta vizija je povezana sa ostvarivanjem narodnog suvereniteta u području gospodarstva, u području politike, u kulturnom području. Druga vizija je ono kojoj pripada građanska platforma, Tusk i njegovi saveznici iz Europske pučke stranke, to je taj desni centar europski, ta njemačka demokršćanska priča, koja kao što vidimo postaje zapravo po nekim odredbama sve ljevija. Znači, da, Donald Tusk, čovjek koji se dosta dugo deklarirao kao katolik, inače Donald Tusk, možda mi ne znamo previše o njemu, on ima prije svega taj nekakav liberalni background, da ne kažem neoliberalni background, i on je tijekom vremena evoluirao u političara koji je počeo i koketirati sa katoličkom tradicijom, sa katoličkim nasljeđem, jer budimo realni, političar koji doista želi uspjeti u Poljskoj ne može to nasljeđe ignorirati. I u jednom trenutku je PO sebe deklarirao kao demokršćansku stranku. Danas ta ista stranka je proglasila da će nakon pobjede tražiti da se legalizira abortus na zahtjev do 12. tjedna trudnoće. To se nikad nije događalo u Poljskoj, bilo je u jednom trenutku dok su vladali postkomunisti, ali je Ustavni sud to brzo srušio. I ne samo to, Tusk je taj zahtjev definirao kao nešto što svatko ko će biti na njegovoj listi mora ispuniti. Znači, oni koji su htjeli iskoristiti prigovor savjesti protiv takvog zahtjeva nisu se mogli kandidirati na listi. I to je vrlo zanimljivo. Ali ja mislim da je to proces koji je globalan, to je proces koji traje na razini Europske pučke stranke. Ja mislim da će HDZ vrlo vjerojatno brzo se početi liberalizirati u tom smjeru. Jer to je ta stranka, to je taj profil. PIS, ne znam po čemu bi bio rigidan, PIS je vodio jednu, ajde recimo, suverenističku državotvornu politiku koja je u određenim momentima, u određenim aspektima bila lijeva politika. Što se tiče socijalnih mjera, što se tiče gospodarstva, to je bila lijeva stranka. Ali to je stranka koja ima tih lijevih elemenata u sebi od samoga početka. Znači ja malo pratim kako hrvatski mediji pišu o PIS-u, to su ultranacionalisti, ultrakonzervativci, to nije istina. To je jednostavno državotvorna suverenistička stranka sa lijevim elementima koja želi slobodnu, neovisnu i ono što bi se reklo
u svojim političkim odlukama samostalnu Poljsku i o tome je riječ. Ta priča o rigidnosti, mislim, svi govore o toj odluci Ustavnog suda iz 2020. kada je zabranjen eugenički pobačaj. Mislim, to je Ustavni sud doveo po samoj svojoj logici ustavnih procesa. Podnesen je zahtjev za ustavnom revizijom toga zakona i Ustavni sud je proglasio pozivajući se na Ustav Poljske da je ta odredba neustavna i da je treba ukinuti. PiS je bio tada na vlasti, ali to nije PiS-ova odluka, ne? Ja čak mislim, mogu čak reći da je u određenom dijelu stranke ta odluka bila dočekana sa negodovanjem, jer su mnogi smatrali da su izgubili dosta biračkog tijela tada, što je vrlo moguće, ali ja smatram da je ta odluka samo bila važna i potrebna. Ako uspoređujemo, dakle, Tuskovu političku platformu s HDZ-ovom, dio su iste evropske grupacije, možemo ipak uočiti nekakve razlike. Dakle, HDZ vjerojatno nema potrebu zagovarati, unositi u svoj politički program liberalizaciju abortusa ili nekih takvih politika, jer Hrvatska je ipak bitno drugačije posložena i neke stvari se, zapravo i Ustavni sud je ograničio bilo kakve mogućnosti da se dogodi nešto slično onome što se dogodilo u Poljskoj. No, ako sad Tusk uspije složiti svoju vladu, koliko tu ima doista rogova u vreći i koliko će se složiti s onim najvećim rogom, a to je da i dalje na vlasti ostaje PiS-ov predsjednik Poljske? Znači, situacija je vrlo, vrlo složena i ja mislim da oni koji su se radovali porazu PiS-a, mislim da se ipak ne bi trebali tako naglo radovati, jer tu postoji nekoliko elemenata koji novoj vladi mogu vrlo, vrlo otežati vlast. Kao prvo, tu je naravno poljski predsjednik Andrzej Duda, koji je naravno formalno neovisno, stranački neovisan, ali je potpuno jasno da svjetonazorski i politički dolazi iz krugova PiS-a, blizak je Jaroslavu Kačinskom, na određen način duguje puno toga, ne samo Jaroslavu, nego i pokojnom Lehu Kačinskome, koji mu je bio bliski suradnik. I ono što je sigurno je da svi zakoni koji ne budu u skladu sa tom nekakvom pisovskom političkom agendom, kod njega neće proći. Znači, on kao poljski predsjednik, tomu daje Ustav takve ovlasti, ima pravo dati veto na zakon i poslati ga natrag u Sejm. Jedino što može prevladati taj njegov veto je dvotrećinska većina u Sejmu, a vladajuća većina neće imati dvotrećinsku većinu u Sejmu, jer sada već u ovome trenutku PiS ima negdje oko 194 zastupnika i tu je još plus konfederacija sa tih svojih 18 i jednostavno je jasno da zakoni na koje će Duda staviti veto neće proći. Drugi problem u svemu tome, po meni, koji ćemo tek vidjeti u danima koji su pred nama, a vidimo ga već i sada u ovih nekoliko dana, jest da je ta koalicija koja se treba sastaviti ipak nešto poprilično šarenija nego što se to mislilo i da se neće biti lako dogovoriti oko svih stvari. Primjerice, taj moment abortusa o kojemu smo govorili, PSL, Poljska seljačka stranka, to je inače stranka koja ima svoj komunistički background, ona je bila legalna još u vrijeme komunizma, ali uvijek imala i taj nekakav svoj, dosta kompleksna stranka koja je u komunizmu postojala i funkcionirala, ali uvijek imala i taj nekakav poljski tradicionalni element i to je tako je biračko tijelo je isključivo ruralno. Oni su već sada rekli da neće u koalicijski ugovor stavljati taj zahtjev za legalizacijom abortusa. Znači, tu je već prvi problem. Drugi problem koji se sada isto tako javlja jest, nema više jasnoće oko toga ko će biti premijer. Cijelo vrijeme se govorilo Donald Tusk, a sada očito su apetiti predsjednika PSL-a Vladislava Košnjaka-Kamiša porasli, spominje se da bi on mogao biti kandidat za premijera. Znači, tu će već biti drugi problem. Treći problem je, recimo, hoće li se ukidati socijalne mjere 500+, koje u ovom trenutku postoje, koje je PiS uveo i koje su, mogu slobodno reći, potpuno popravile socijalnu sliku Poljske, iskorijenile su praktički dječje siromaštvo u Poljskoj i jednostavno su popravili cijelu situaciju u Poljskoj. Radi se o jednoj vrlo važnoj redistribuciji društvenog bogatstva nakon pretvorbe, nakon transformacije, koja je po meni prilično unikatna uopće u srednjoeuropskom postkomunističkom kontekstu i vrlo važna. I sad PO, znači Tusk je govorio da neće to ukidati, da će to ostaviti. PSL isto govori da to neće ukidati. Ljevica naravno, barem formalno, ne želi to ukidati. A Šimon Holovnja, koji će očito u toj novoj koaliciji imati vrlo veliku ulogu, i polazi sa neoliberalnih, ne kažem libertarijanskih pozicija, koji smatra da je to rasipništvo. Znači, to je već druga stvar oko koje mogu nastati sukobi.
Meni se čini da, imajući u vidu te sukobe unutar te koalicije, jer vrlo je važno da Tusk ne kontrolira toliko situaciju kako se to nekada činilo da bi mogao kontrolirati. Tusk je vrlo kompetentan političar, onako u makijavelističkom smislu, kompetentan političar, vrlo sposoban, ali u zadnje vrijeme se dogodilo par stvari koje su činile da mu kontrola izmakne iz ruku. On u ovom trenutku ne bi imao tu pobjedu, nije bilo tog trećeg puta. I to trećem putu znaju i oni će igrati na sve jače i jače adute. Tako da ta napetost unutar koalicije po meni i situacija gdje će Duda vjerojatno stavljati veto na svaki mogući zakon koji neće biti u skladu sa PiS-ovom političkom agendom, mogla bi učiniti, ovdje se već sad učuju projekcije da će cijela ta priča trajati godinu dana i da za godinu dana imamo nove prijevremene izbore. Možda je ta procjena malo pretjerana, ali čini mi se da nije potpuno nerealna. Dakle, očito postoji i takva mogućnost, pogotovo dakle ako zahtjevi pojedinih sastavnica te koalicije budu vrlo različiti, iako se naravno vjerojatno mogu izvući na to, prebaciti odgovornost zašto nešto nije uspjelo prebaciti na predsjednika. No za kraj zanima me ono što se zbivalo neposredno pred same izbore, čini se možda i predizborni igrokaz, to naglo, neočekivano zahlađenje odnosa između Poljske i Ukrajine zbog, barem formalno, zbog ukrajinskog žita. Je li to Nestaje li to nakon ovih izbora ili je to bilo samo zbog ovih izbora? Hoće li to biti izbrisano? Može li se očekivati bilo kakva promjena poljske politike prema Ukrajini? Znači, ja sam pisao o tome na tom svom blogu na Substacku koji vodimo u Poljskoj i to je bila situacija koja je ovdje u Poljskoj moram reći da ih je mnoge razočarala. Znači, ono što ih je razočaralo je bilo zapravo ponašanje ukrajinske strane. Cijelo to vrijeme ukrajinskim žitaricama je dopušten tranzit preko Poljske i te ukrajinske žitarice idu na ona tržišta koja su zapravo najvažnija, to je Afrika, čak i Azija, i to ide preko Poljske i nikada to nije bilo upitno. Ono što je bilo upitno je ono što PiS u to vrijeme jednostavno nije mogao dopustiti, jeste da ukrajinske žitarice koji imaju manju cijenu nego poljske uđu na poljsko tržište, naprave kaos i zapravo unište poljske zemljoradnike. Ono što se u Poljskoj, primijetio sam u Poljskoj, da u Poljskoj je vladala konsternacija s time da nema razumijevanja s ukrajinske strane te cijele situacije i to zapravo nije bilo nekakav veliki profit koji bi Ukrajina očekivao da je recimo da je dopušten taj uvoz na poljsko tržište i nije im bilo jasno Poljacima, naime, zašto se zbog jednog relativno maloga profita dovodi u pitanje jedan takav odnos koji je bio strašno važan od samoga početka rata. I ono što, kako oni ovdje objašnjavaju, a meni se čini da je to prilično blizu istini, jest da je Zelenski u jednom trenutku počeo jednostavno igrati na Njemačku. Znači, počeo igrati na to da će Njemačka biti glavni saveznik, iako unatoč tome što je u prvim danima rata, prvim tjednima rata je Njemačka jako oklijevala u pomoći Ukrajini, unatoč tome što je njemačka politika zadnjih 10 godina dovela do toga uopće da Putin ima otvorena vrata u Ukrajini sa tom ovisnošću europskog energetskog sustava o ruskim energentima, sa tim Nord Streamom na koji su svi upozoravali da nakon toga je agresija na Ukrajinu vrlo moguća. I to se dogodilo, ali sada unatoč tome izgleda da Zelenski ponovno igra na Njemačku kao glavnoga saveznika i to je ovdje u Poljskoj dočekano s velikim razočaranjem. Pri tome niti u jednom trenutku nije došlo u pitanje poljska potpora Ukrajini u njezinoj borbi protiv ruskog imperializma. Poljaci su naime njima je potpuno jasno da Ukrajina u ovom trenutku vodi rat za cijelu Europu. Znači u ovom trenutku na teritoriju Ukrajine se brani Europa, cijela Europa od ruskog imperializma. Ne? I naravno da je Poljska prva na udaru. Mislim, Poljska je, ne moram to više podsjećati, ali pomoć koja je Poljska dala je doista velika, imajući u vidu udio te pomoći u BDP od države. Ja mislim da je Poljska možda treća, nakon Estonije ili Litve. Veća je pomoć i od Sjedinjenih država i od Njemačke, znači govorim ponovno o udjelu pomoći u BDP-u, jel? To je proporcija. Ne? I ja mislim što će se sada dogoditi. Donald Tusk je, to trebamo znati, njemački čovjek njemačke politike koji je u jako dobrim odnosima sa Nijemcima i može se vrlo lako dogoditi da taj embargo bude ukinut, da Njemačka posjeduje da taj embargo bude ukinut. Hoće li to međutim pomoći Ukrajini na nekakvom dugoročnije staze, to je druga stvar. U ovom trenutku Njemačka
je u takvoj fazi svoje politike da je spremna pomagati Ukrajini. Koliko će to dugo trajati i koliko će trebati da se ona ponovno vrati politici savezništva s Rusijom i vraćanje na business as usual, nakon svega to je već druga stvar, ali puno toga ovisi o tome kako će se Njemačka u svemu tome postaviti. Ja mislim da to je glavna promjena koja će se sada dogoditi. U svim svojim aspektima poljska vanjska politika će sada krenuti za Briselom, neće više biti uopće dovođeno u pitanje koncept federalizacije Europske unije koju Njemačka cijelo vrijeme nameće i koji je strašno opasan ne samo za veće narode poput Poljske, nego upravo za takve manje narode poput nas, gdje jednostavno suverenitet nacionalne države će jednostavno biti prebrisan, bit će eliminiran. I ono što će se svakako dogoditi jest da će sada taj migracijski pakt sa tom apsurdnom idejom od prisilnoj relokaciji migranata, da će se to vjerojatno sada isto usvojiti i da će to također proći. Tako da to je glavna promjena koja će se dogoditi. Poljska više neće voditi suverenističku politiku u odnosu na Brisel, neće više biti enfant terrible kako su ga zvali i evo sad će i naši komentatori moći biti mirniji nakon toga. Vidjet ćemo naravno i kako će se Poljska postaviti kad Europa, odnosno Brisel, nastavi pritisak prema Mađarskoj, iako se čini da je to trenutno izvan dnevnog reda upravo zbog Ukrajine. Mađarska je ocjenjivala Europu upravo sa tim zelenim i svjetlom za pomoć Ukrajini. Ono što treba na koncu istaknuti je da zapravo poljski premijer nije govorio neistinu kad je rekao da je Ukrajini poslao gotovo sve što je mogao poslati i da zapravo sad Poljska mora kupovati oružje moderno za sebe. No, kad si već spomenuo njemačku ulogu, Poljska je zapravo bila presudna u dobivanju njemačke podrške za Ukrajinu. Prisjetimo se podsmiješljivih izjava iz Njemačke u vrijeme kad su Poljaci govorili da treba poslati Patriot rakete u Poljsku. Prisjetimo se da su se isto tako rugali kad se govorilo da treba poslati i njemačke leoparde u Poljsku. Na koncu je upravo u Ukrajinu. Na koncu je poljski pritisak zapravo bio presudan za dobivanje, da Ukrajina dobije ključne protuzračne rakete, da dobije tenkove, njemačke, američke, britanske, francuske. Sve to što si rekao je sasvim točno. I s tim je zapravo i veće razočaranje koje trenutačno vlada u Poljskoj sa ukrajinskom politikom, ali kažem još jednom, to nije razočaranje koje bi sada dovelo u pitanje potporu u ukrajinskoj borbi za slobodu. Svakako nije. Znači, ne samo ta diplomatska akcija koju je Poljska provela u tih prvih nekoliko tjedana, nego i humanitarna pomoć. Mislim, način na koji su Poljaci primili ukrajinske izbjeglice, znači, to je presedan uopće u takvim kriznim situacijama. Jednostavno, tu nisu bili otvoreni nikakvi centri za prihvaćanje izbjeglica, nego su ljudi, znači prije svega žene i djeca, bili prihvaćani u domovima Poljaka. Mislim, tu je Poljska stvarno pokazala kako veliko i ono katoličko srce pod utjecajem Ivana Pavla II. Ima. Ali tako je kako je, izgleda da u tom svijetu velike, visoke, realne politike odlučuju neke druge stvari, a ne samo osjećaj lojalnosti, osjećaj obveze prema nekome ko ti je napravio uslugu i tako dalje. Vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati i vidjet ćemo prije svega, naravno sad se ovdje postavlja i pitanje, dolazi vrijeme za obnovu Ukrajine i sad se postavlja pitanje ko će sudjelovati u toj obnovi. Hoće li Ukrajina, jer to je budimo realni, to je jednostavno područje gdje se dati vrlo konkretnim materijalnim i financijskim interesima. Hoće li Poljska biti puštena uopće u to da uđe u tu obnovu, ali poznavajući Tuska i njegovu politiku, mislim da tu jednostavno će taj veći dio kolača biti prepušten prije svega Njemačkoj i mislim da će tu biti vjerojatno posljedica toga će biti da na određeni način u tom smislu Poljska nije kapitalizirala svu svoju pomoć prema Ukrajini, ali je zato kapitalizirala prije svega u sigurnosnom smislu, jer ovdje u Poljskoj, tako ovdje razmišljaju, a ja se s njima slažem, da je Ukrajina pala, Poljska i Baltičke države bile sljedeće, to je sasvim sigurno.
Hvala Gorane na još jednom gostovanju u Newsnightu. Naravno da treba istaknuti da ta, kako je na zapadu gledaju, nazadna vlada u Poljskoj bila zapravo ona koja je bila lider u Europi nakon Brexita, pogotovo koja je povela Europu prema zajedničkom stavu prema Ukrajini, da je zapravo bila ključna u lomljenju njemačkog otpora i nadajmo se da će Ukrajina... Ja bih samo rekao da te fraze, ispričavam se, te fraze o nazadnoj vladi su već toliko izliza stereotipne ne da komentirati. PiS nikada nije bio eurofobična stranka, PiS nikada nije vidio sebi u svoju budućnost izvan Evropske unije, PiS samo, koliko ja vidim iz svoje perspektive, zalaže za jednu drugačiju uniju, nešto drugačiju od one kakvu žele Njemci, a koja ide prema federalizaciji i koja se zapravo udaljava od one prvotne ideje Evropske unije, onako kako se zamislili utemeljitelji Schuman, Adenauer i ostali. Ja mislim da se i Hrvatska mora zapitati nad tim što je u njeznom interesu. U njeznom interesu stvarno federalizirana Evropska unija u kojoj više neće imati apsolutno nikakvo pravo glasa. To je pitanje koje mi sami sebi moramo postaviti. O tome ćemo u nekom drugom Newsnightu. Hvala Gorane još jednom na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Bog. Sedam godina vlade, 7 godina ne bračne, već biračke vjernosti. Može li Plenković do još jednog mandata? Može li Dalić ipak provući Vatrene na Euro i s kojim igračima? Ostanite s nama, vraćamo se odmah.